Ljudi su većinom govorili da to nije dobra ideja, da je to ludost, ali iz nekakvih takvih ludih ideja se obično i rađaju velike stvari. Mi se nalazimo u tvornici Hrvatske kišobrana. Proizvedemo između 700 i 1000 kišobrana dnevno, ali ovdje radi 62 većinom djelatnice. U ovaj posao smo se odlučili, ja i supruga, ući. Istovremeno sam studirao i radio i imao sam često vrlo dobru potporu profesora koji su razumjeli da moj izostanak se odnosi na nekakav posao. Ja sam studirao u Zaprešiću na veleučilištu Baltazar, gdje sam stekao odlična znanja. Svaki dan sam se susrećen sa nekakvim stvarima koje sam možda negdje na faksu slušao, čuo, koje su mi prošle kroz uši, jednostavno hvatam ih ponovo i jako su mi korisne u poslovanju. Cijeli život mi je bila želja da nešto proizvedem. Naši proizvodi se mogu naći gotovo svugdje na zemaljskoj kugli. Radimo za velike svjetske brendove. Preko njih distribuiramo i u Rusiju, i u Englesku, i u Francusku, Italiju, Kanadu, Južnu Ameriku. Garancija naše kvalitete je to što u proizvodnji imamo nekoliko točaka na pregledu kvalitete, to što gotovo uvijek prihvaćamo reklamacije bez obzira kada su se one dogodile i stojimo iza svakog tog artikla, imamo mladi dizajnerski tim koji dizajniraju kišobrane da bi bili što bolji, što čvršći, što kvalitetniji. Ja bih htio da Hrvatska bude država koja više izvozi kišobrana nego što ih uvozi. Znači da kišobran bude strateški hrvatski proizvod. Ako je to moguće onda sa kišobranom, onda moguće sa svime.